radi o dva kotača, o dvije tri štange i jednom sicu. Ovisi o tom kako tko svača, a zapravo stvar je u običnom vicu. Trebam bicikl na pola dana, zašto ga trebam, priča je duga. Važno je samo to da ga nema, to jest bicikl, ali ima druga. Sto put me zvao, daj stari svrati, ja ću bicikl sigurno dati. I tako eto, u čvrstoj vjeri, po taj bicikl odlazim k vijeki. Lovro i ja smo bili ko braća, a što ako vijeku u glavu lupi, pa kaže, ja ti bicikl ne dam, ako ga trebaš, ti si ga kupi. Zar da mi vijeko okrene leđa, otkud mi pravo da njega vrijeđam? Zar starog druga da on iznevjeri? Kome će drugom ako ne kvijeki? Kum sam u sinu u crkvi bio, dok nitko od naših nije to htio. Izgubiš člansku zbog takvoga gafa, a mi smo zvali čak i fotografa. I sad se tu grizem zbog jednog bicikla, dok mahnito lupa na moja vrata. On ništa ne zna, on pita tko je, a ja mu kroz vrata dreknem svoje. Ja sam vijeko ja, došao sam ti reći da ideš u vražiju mater i ti i tvoj bicikl. Požderi si ga. Jednak.